Prije tri godine smo počeli obilježavati međunarodni dan sporta koji je proglasio UNESCO. Nakon tri godine gdje smo počeli u velikim gradovima, proširio se program i na Sveučilište Sjever, gdje ove godine naša udruga Savez sportskih udruga Sveučilišta Sjever organizira. Kao što to uvijek Sveučilište Sjever je organizirano. Izredno mi je zadovoljstvo pozdraviti naše dragi učenike iz Križevaca, studente Visokog učilišta iz Križevaca koji su danas u Varaždinu uljepšali internacionalni dan sporta Sveučilišta Sjever. To je jedna dugogodišnja suradnja koja traje između Sveučilišta Sjever i Visokog učilišta u Križevcima na sportskom planu. Nadamo se da će se ta suradnja nastaviti dalje i na ostalim segmentima između našeg Sveučilišta Sjever i Visokog učilišta. In the audience tonight? Is there anyone who worries about things? Pathetic. This is for all the weak people in the audience!